polako se jel, diže ta magla sa situacije na Tuzlanskom kantonu, izgleda da se može nazrijeti ta neka nova koalicija na pravcu PDA, SBB, SDP i naša stranka. Šta je kada je u pitanju odnos vas i SDA u Tuzlanskom kantonu, kako će to djelovati? Pa znate kako, mi apsolutno nemamo problem s tim da budemo opozicija. Evo. Mi smo to predlagali kolegama u BH bloku još prije svih ovih dešavanja. Znači, ili smo opozicija svuda, ili smo pozicija svuda. Ali je, složit ćete se, totalno politički neodgovorno imati rezultat koji vam garantuje da imate ključeve vlasti, da imate većinu u vladama, da imate premijere, da imate skupštinske većine sa takvim rezultatom i da možete realno mijenjati stvari. Pazite, ovdje nije samo riječ o priči o očuvanju države, mada je i to važno pitanje, možda i najvažnije, da se spriječi podjela ove zemlje, finiširanje njene podjele kroz izborni zakon. Dakle, to je podjela zemlje, ako se usvoji ovo što ukoliko ne bude bilo odbrambenih snaga unutar vladajućih struktura, da to spriječi. Riječ je o tome da mi u 2015. i 2016. godini imamo registrovani skoro 250 trudnica i porodilja, samo na području Tuzlanskog kantona bez zdravstvenog osiguranja. Da imamo u 2016. 46 djece samo u gradu Tuzle, uzrastu od 6 do 15 godina, koji su izvedeni iz zdravstvenog osiguranja. Imamo situaciju da sudovi u ovoj zemlji još uvijek primjenjuju neustavni zakon o stečaju. Iako je on pao na Ustavnom sudu i promijenjen u parlamentu. Da bismo mi te stvari mijenjali, mi moramo biti dio vladajuće strukture.